Sve je manji manevarski prostor za pristojan život kada su umirovljenička primanja u pitanju. U Vukovaru je znatan broj umirovljenika koji preživljavaju s malim mirovinama, zbog čega su prošle godine u gradu odlučili pokrenuti mjeru Grad koji brine. Unatoč sve težoj financijskoj situaciji za sam grad, ističe gradonačelnik Penava, mjera se nastavlja i ove godine. Ipak smo uspjeli namiriti, odnosno skupiti iznos od 1 000 000 kuna i osigurati da svaki umirovljenik s područja grada Vukovara, točnije njih 3514, koliko ih ima mirovinu do 2500 kuna, dobije 300 kuna kroz ovu mjeru Grad koji brine. Isplata kreće u poslovnicama FINE od sutra 20. travnja, a umirovljenici će svoje jednokratne naknade moći podići do 30. svibnja. Moći će i korisnici podignuti koji su na popisu u FINI. To su znači korisnici isključivo mirovine ostvarene od strane Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, svi ostali koji imaju prebivalište u Vukovaru i korisnici su znači mirovine od strane inozemnog nositelja, morat će doći u gradsku upravu i dokazati znači ostvarivanje prava na ovu naknadu. A to, kažu iz gradske uprave, ti umirovljenici mogu učiniti podnošenjem potvrde od stranog inozemnog nositelja i porezne uprave.